Poštovani gledatelji, kao što možete vidjeti... Na sinoćnjem sučeljavanju kandidata za gradonačelnika Osijeka nisu sudjelovali SDP-ov kandidat Goran Kušec i HDZ-ov Ivan Radić. Ivan Radić sudjelovanje odbio još 27. travnja uz obrazloženje kako ne može doći zbog drugih već ranije dogovorenih obveza. Je li to dovoljno opravdanje, nek zaključe sami Osjećani. Ali drago nam je da je tako, unaprijed planira svoje obveze, jer to do sada i nije bio slučaj. Pa su pozivi koji su do sada stizali na našu redakciju u pravilu dolazili kasno poslje podne ili navečer prije samog događanja drugoga dana. A za vlastito predstavljanje programa dva puta je mijenjao termin. Uz to, kako se kaže, iz kolarskih priča Radić je kazao kako ne želi sudjelovati na televiziji koja ga nije ni do sada pratila. To mogu demantirati i snimke sa njegove kandidature objavljene u našim vijestima 7. ožujka, kao i predstavljanje programa 4. ovog mjeseca. A uz to, gospodina Radića u protekle 2 godine često se zvalo na gostovanje na slavonsku televiziju, ali ih je odbijao uz razno razne izlike. Uz Radića na sučeljavanju nije sudjelovao ni Kušeć. Doduše, on se pojavio, ali potom ga napustio. Više puta sam se predstavio, a u ovoj prilici bih htio reći da nedolazakom gospodina Radića meni zapravo ovo sve skupa nema nekoga smisla i mislim da to nije fair, jer smo uvijek bili zajedno i uvijek zajedno odgovarali na pitanja, i pošto smatram da je ovo besmisleno, uz isprike svima ja ću vam se zahvaliti i pozdraviti. Ništa, evo, na neki način malo iznenađenje. Doviđenja. Hvala, gospodine. Hvala vama. Zahvaljujem se. A nakon što je napustio studio, svanula izjava na njegovom Facebook profilu. On je uz ostalo napisao: nikada nisam lovio u mutnom, nikada nisam i neću poentirati na ozljedi bilo kojeg rivala. Večeras sam odlučio napustiti studio jedne lokalne televizije koja do sada nije pratila niti izvještavala javnost o onome što nudim svojim sugrađanima. A sada je, unatoč izostanku kandidata najveće oporbene stranke u Osijeku, odlučila uživo emitirati sučeljavanje preostalih kandidata. U takvoj, prema mom dubokom uvjerenju, nefer i nerealnoj utakmici nisam želio sudjelovati. Nisam takav igrač da pod svjetlima reflektora takve televizije kritiziram program nekoga tko u tome ringu ne sudjele. Uz puno poštovanje ostalima, ali to ne bih bio ja. No, mi gospodina Kušica, kao ni ostale kandidate, nismo pozvali na sučeljavanje da kritiziraju druga, već građanima ovoga grada predstave sebe i svoj rad. I komentirati dalje nećemo, već samo podsjetiti gospodina Kušeca da je na slavonskoj televiziji gostovao 31. ožujka, kada je imao 40 minuta uživo predstaviti svoj program. A u našim vijestima emitirali smo i predstavljanje njegove kandidature 12. veljače. Proteklog tjedna, kada je i počela izborna kampanja, nismo ga pratili jer nam nije upućen niti jedan poziv. I to su činjenice. A što su pravi razlozi ovih kandidata za loš performans i nesudjelovanje na sučeljavanju, ostavljamo na procjenu Osjećanima.